zaočekivati bilo da u gradu Zagrebu i krenu uhićenja. Ono što ja uvijek imam problem, zaista je loše stanje naših pravosuđa, kad su uhićenja, onda su to svjetla pozornice, onda su to snimke u trenutku kad se neko uhiti, pa razgovori sa njihovim odvjetnicima i sve ostalo, i onda iza toga do prve optužnice čekamo godinama, do uopće do presude se desi ono što se i desilo, da je pokojni gradonačelnik Bandić otišao sa ovog svijeta, a da zapravo neki procesi nisu ni dovršeni. Ono što je naša slika, i to je zadnje pokazala, da naši građani ne vjeruju pravosuđu, ali ono što je još tragičnije, suci ne vjeruju sami sebi. Kad se suci ocjenjuju, ocjenjuju se loše, ocjenjuju se da se ne napreduje po sposobnostima nego po dobrostima. U gradu Zagrebu zaista ne čude sva ta uhićenja, ne čude da se one dešavaju po neke stvari koje su nam bile uopće poznate. Pa nisu ta uhićenja za neke stvari koje nisu bile uopće poznate. I na kraju moram reći, vi znate da je i bivši direktor gradskih groblja, da je kružila ona priča da je diplomirao u jednoj drugoj zemlji 30 veljače, ali to ćemo ostaviti za neku drugu priču.